Dobar dan svima. Evo, osjećam se dužan da danas napravim video koji će biti nastavak onog videa kojeg sam snimio vođen emocijama kada sam prespavao i sagledao realne činjenice, razmišljanje i pristup. Tome mi se promijenio, a radi se o sutrašnjem referendumu Mosta. Najprije bi vam htio reći da ću ovo napraviti kao nešto čime želim informirati ljude, jer vidim da dosta ljudi ima svakojake informacije. Znači, nisam ni protiv, nisam ni za, trenutno sam ono, ne razmišljam baš previše o tome, da li ću, šta ću, nemam pojma. Dakle, sutra, od sutra i sljedećih 14 dana Most prikuplja potpise. Znači, od 4. do 18. Mnogi ljudi su pitali da li će trebati potvrde. To ovo nije nikakvo glasanje, ovo je prikupljanje potpisa koje će se vršiti na... Za sad vidim samo jednu lokaciju, to je Trg bana Josipa Jelačića. Na njemu će se prikupljati potpisi i neće se ulaziti u nikakve zatvorene prostore. Broj potpisa koje oni trebaju prikupiti da bi to bila, da bi ta referendumska dva pitanja bila pravovaljana, ali ne znam, mislim 330-360 tisuća potpisa. I onda oni te potpise predaju predsjedniku Sabora, koji, mislim da ću dobro reći, može odlučiti na dva načina. Može ta referendumska pitanja poslati na ustavnost Ustavnom sudu. Ustavni sud je političko tijelo i tamo sjede ljudi koji su dobili pozicije i plaće da odlučuju onako kako im se naredi, odnosno u skladu sa vladajućom politikom. Ukoliko taj Ustavni sud odbaci kao neustavna ta referendumska pitanja, trla baba lan. Ukoliko Ustavni sud potvrdi da su pitanja pravovaljana, onda se ide na glasovanje u Sabor, gdje se ta ustavnost tih pitanja izglasava dvotrećinskom većinom. Ima tu nekoliko stvari koje nisu baš logične, koje su dosta po meni intrigantne. Most nije nekakva stranka koja je došla jučer u Sabor, nekakvi mladići, neiskusni, već su dugo na političkoj sceni i prvo što je čudno, to da oni idu u taj referendum vodeći se moralnim vrijednostima ustavnih sudaca, neovisnošću i vodeći se moralnim vrijednostima i razmišljanja saborskih zastupnika s kojima, kako su rekli, su oni u razgovoru iščitali i znaju da su protiv ove tiranije. Po meni to su priče za malu djecu, znači kako i vladajuća stranka, odnosno stranka koja pobjedi na nekim izborima, da bi formirala vladu, neće reći da su razgovarali, nego će imati 75 ljudi, i kad imaju jasne pisane garancije tih 75 ljudi, onda idu kod predsjednika po mandat za sastavljanje nove vlade. Tako i ova stvar, da su oni tome pristupili po meni kako treba, trebali su imati pisane ili barem, a ne, pisane potvrde ljudi koji će se izjasniti za i podržati njihovu referendumsku inicijativu. Ima tu jedna druga stvar. Ta je da par mjeseci prije ovog svega je nekakav odvjetnik, mislim iz Čakovca, zatražio od Ustavnog suda da se izjasni po pitanju ustavnosti ovih potvrda. Jučer je baš pisalo u medijima da
je vlada dala svoje očitovanje, nisu rekli ko je Ustavnom sudu koji ih je to tražio. I uskoro će Ustavni sud se izjasniti o ustavnosti COVID potvrda. To bi se moglo desiti prije završetka ili na samom završetku ovog referenduma. Uz to sve, ako znamo da je iza 18. a prije Božića da su zakazane dvije ili tri sjednice Hrvatskog sabora, malo mi se to sve skupa čini previše povezano da bi se samo od sebe tako odigralo. Meni osobno se to čini kao dobro osmišljena priča. A šta će od toga dalje biti, ne znam, vidjet ćemo svi skupa. Htio sam samo s vama svima podijeliti ove informacije do kojih sam i ja došao i o kojima sam ja razmišljao. Eto, kako sam rekao, nisam ni protiv toga, nisam ni za, jednostavno sam u nekakvom suzdržanom stanju. A vi svi skupa ostali postupite i poslušajte svoje srce i napravite onako kako osjećate i za šta iz osobne svoje perspektive, odnosno iz vašeg srca, smatrate ko nešto što je ispravno. Eto, lijepo vas sve pozdravljam, čujemo se i vidimo. Bog.